More je super, ali bajer je bajer. Od sada će ulazak i izlazak iz vode na najdražem kupalištu brojnih Jugovaca biti puno sigurniji nego do sada. Dosta velik broj letava i odnosno dasaka koji su na pontonu bio u lošem stanju, počeo je i zbog vode i zbog ostalog propadati i predstavlja već sigurnosni problem za sve kupače. Stoga smo krenuli prije 3 tjedna u nabavku od materijala i svega, jer smo htjeli izdržljivi materijali, protuklizni i tako dalje. Dobili smo sve to na vrijeme i danas smo krenuli s tim radovima i sad vjerujem da ovo će sad biti sigurno i dugotrajnije rješenje do onog dijela kada krene realizacija projekta. Revitalizacije cijelog prostora oko jezera uz brojne nove sadržaje. Radit će se obala na ovom dijelu pri ulasku u samo jezero, to na ostalom dijelu jezera bit će mali pontoni za ribiče kako bi mogli pecati. Oko cijelog jezera ide šetnica u prirodnom materijalu poput drvene sječke ili nešto slično. Radit će se pristupna cesta i javna rasvjeta kako bi se mogao postaviti video nadzor. Ono što je možda i najbitnije od tih sadržaja, dječje igralište, igralište za nogomet, odbojku i košarku, igralište za pse i šetnice i sjenice sa roštiljima, neke na otvorenom, neke ispod ovog velikog dijela drveća. Iz navedenog jasno je kako je projekt spreman, no još uvijek nema definiranih rokova, između ostalog i zbog rješavanja imovinsko-pravnih odnosa. Grad je otkupio privatna vlasništva koju su imali na samom bajeru, od Poljoprivrednog instituta također, i poslao sve zahtjeve prema RH za suglasnost u onom dijelu koji oni imaju, tako da su uskoro će biti stvoreni svi preduvjeti za izradu troškovnika glavnog projekta i pripremanje za natječaj. Ja vjerujem do kraja godine da ćemo to sve ishoditi i tako u tom nekom trenutku biti sigurni, odnosno imati sve preduvjete za ITU mehanizam odakle se planiraju povući sredstva za izgradnju ovoga sportsko-rekreativnog modernog i urbanog kupališta. Saniranjem pontona i najavom ovog velikog projekta dolaze ljepši dani za bajer nakon što mu je prije 2 godine prijetilo isušivanje, a prošle godine cijanobakterija. Mi od onda kada smo dizali razinu vode, kada je pumpa ta radila i digla razinu, nismo palili. Znači to da se zadržava voda, mali neki postotak se spustio, ali to možemo sad kontrolirati sa pumpom. A što se tiče cijanobakterije, od prošle godine nekako ovo vrijeme kada se pojavila, sada nismo imali ni jednom cijanobakteriju. Znači ispitivanja se vrše svaka 2 tjedna od Zavoda za javno zdravstvo i evo do sad je voda bila kvalitetna i to koriste i brojni kupači koji su tu svakog dana.